dobar dan. Moje ime je Toma Vlajčić, ja sam polaznik Europa Forum Waršava. Ovdje sam kao predstavnik klub Alba Hrvatska ili skraćeno KAH. Ukratko meni, rođen i odrastao u Zagrebu, završio sam ekonomski fakultet u Zagrebu nedavno, te sam se zaposlio na Energetskom institutu u Zagrebu, što je ujedno i moja strast. Osim toga, tijekom studija sam imao priliku ići na studentske razmjene u Južnu Koreju, Portugal i Nizozemsku, gdje sam radio istraživanje u vezi financijske isplativosti obnovljivih izvora energije. Osim toga imao sam priliku ići na kraće Erasmus Plus projekte po cijeloj Europi, Irska, Švedska, Sicilija i slično, te sudjelovajući na tako raznim prilikama, forumi, Alba, Waršava, Erasmus i bilateralne razmjene. Uvidio sam koliko zapravo malo naši studenti, naši srednjoškolci i učenici znaju o takvim prilikama, pa sam također uložio dosta vremena i strasti u područje gdje dijelim ove prilike sa mladima, bilo kroz društvene mreže ili kroz neka gostovanja u školama, na fakultetima, razgovori na konferencijama i sl. Ovdje sam tu jer me zanima ekonomija, zanima me geopolitika, pravo, energetika i naravno dešavanja aktualna u svijetu, o čemu se ovdje uvelike priča. Također je jako korisno jer mogu upoznati mlade ljude koji su iz drugačijih područja, od kojih mogu naučiti nešto novo, nešto drukčije, a opet na kraj dana to su ljudi koji žele više, te su došli tu. Danas je na forumu razgovor bio, po meni prva stvar što mi pada na pamet je znači ministar poljoprivrede i točnije agrikulture iz Ukrajine, znači imao je priliku dati nam svoje viđenje, znači svi znamo da je Ukrajina trenutačno pogođena ratom, te kako se nosi Ukrajina u ovom bitnom sektoru poljoprivrede, kako snabdijeva ljude hranom i kako se nosi sa problema kao što je uništavanje skladišta, uništavanje imovine, strukture i infrastrukture od strane Rusije. Također smo imali priliku čuti kako Austrija nastoji pomoći Ukrajini, kako reagira u ovoj situaciji i koja su neka predviđanja za nadolazeće situacije.